Hrvatska zaklada za znanost u sklopu svog programa Hrvatsko strukovno nazivlje financirala je 2 projekta koje je vodio docent Marin Vodanović. Jedan se zvao Krston, Hrvatsko stomatološko nazivlje, a drugi Hrana fina, Hrvatsko anatomsko i fiziološko nazivlje. S nama je večeras profesorica Ljiljana Marks, članica Upravnog odbora Hrvatske zaklade za znanost. Dobro večer, lijepo vas sve pozdravljam i iznimno mi je drago što su organizatori pozvali, ne mene osobno, nego predstavnika Hrvatske zaklade za znanost, koja nisam sudjelovala dosta u svim ovim projektima. Dakle, toliko smatram da briga o razvijanju nacionalnog hrvatskog stručnog nazivlja svake znanstvene discipline i grane je trajan i važan zadatak, jer je stručno promišljanje, stvaranje i neprekinuto dopunjavanje terminološke baze svoga jezika ključno za razvijanje znanstvenog razumijevanja i stila na materinjem jeziku i ujedno jedini način da hrvatski jezik dalje ostane među svjetskim jezicima. Mislim da svi svjedočimo agresivnom prodoru termina, ponajprije iz engleskoga jezika, te bi time stvaranje, njegovanje i čuvanje hrvatskog nazivlja trebalo biti našim zajedničkim ciljem. Bez vlastita znanstvenog jezika odbacili bismo i svu našu jezikoslovnu prošlost i dopustili da hrvatski potone u prostor lokalnog, govornog jezika, što je put ka nestajanju. Utoliko je to istodobno važan zadatak cjelokupne hrvatske znanstvene zajednice u kojoj svi mi skupa na neki način sudjelujemo. I upravo je takav projekt Struna, dakle govorim o učincima strune, a ne o hipotetskoj struni kao zamišljenom projektu. Dakle, taj program izgradnje hrvatskog strukovnog nazivlja, što je ujedno i terminološka baza u kojoj se sustavno prikuplja, obrađuje i tumači nazivlje različitih struka. Sam je program pokrenut još relativno davne 2007. godine na inicijativu Vijeća za normu i standardizaciju standarda hrvatskog jezika, upravo radi usklađivanja nazivlja u hrvatskom jeziku. Hrvatska zaklada za znanost je u okviru u 2 natječaja, jedan 2007. i drugi 2008. godine, sa 1.850.000 kuna, moram reći, financijski poduprla projekte koji su pokrili 20 struka, neću sad nabrajati. Dakle, većina tih struka pripada zapravo prirodnim znanostima, što bi rekli društvenjaci da može biti humanisti, da može biti i čudno. Muzikologija, dakle, to se napominjem stoga što se nalazimo u ovoj prekrasnoj dvorani i muzičke akademije, se trenutno istražuje i obrađuje u okviru jednog od istraživačkih projekta koji isto tako novčano podupire Hrvatska zaklada za znanost. Nacionalni koordinator u čitavom tom programu, dakle za svih 20 projekata, bio je Institut za hrvatski jezik i jezikoslovlje, koji je pružao terminološku, kroatističku, tehničku podršku u svim projektima. U tih je 5 godina osmišljena i napravljena mrežna terminološka baza s kojom se možete svi služiti, dakle pretpostavljam da su neki kliknuli pa pogledali. Objavljene su 4 knjige i 20 znanstvenih radova i što je možda još važnije, izrastao je mladi stručni tim hrvatskih terminologa. Dakle, vjerujemo na neki način da će se Struna ponovno naći u programu financiranja Hrvatske zaklade i to vrlo uskoro. Ovi rezultati bi nas trebali na to potaknuti. Dakle, dopustite još prije svega da čestitam prije svega dr. Vodanoviću, koji nas doista uloženom ogromnom trudu u čitav ovaj projekt, ali da kako i čitavu njegovu timu, a i nakladniku koji je u ovim teškim vremenima odlučio objaviti nešto što već postoji na mreži jednim dijelom, ali ipak se opustiti veliki izdavački pohvat. Eto, čestitam svima. Hvala lijepo.